Domaćin četvrte međunarodne konferencije za medicinski i biološki inženjering je Farmaceutski fakultet Sveučilišta u Mostaru. Glavna tema konferencije je kako se može moderna tehnologija i vještačka inteligencija koristiti za liječenje. Naša zemlja je teoretski u tokovima evropskih trendova, ali tehnološki zaostaje. Na konferenciji su razmijenjena značajna iskustva, znanja i ideje stručnjaka. U Mostaru je održana četvrta međunarodna konferencija o medicinskom i biološkom inženjeringu, gdje su učesnici kroz više od 100 tematskih predavanja razmijenili ideje, iskustva i prakse, kao i najnovija istraživanja iz navedenog područja. Na svečanom otvaranju novinarima se obratila Ankica Gudeljević, ministrica civilnih poslova Bosne i Hercegovine, koja je mišljenja da će znanje i iskustva eminentnih naučnika, učesnika konferencije, kasnije biti primijenjena i u našoj zemlji. Nažalost, ova se konferencija zbog pandemije održava pola uživo, pola online. Naravno, svi bi bili sretni i veseli da su danas svi ti svjetski znanstvenici mogli doći u Mostar i osim da se uvjere u znanje naših stručnjaka iz Bosne i Hercegovine, da se uvjere i u ljepote Bosne i Hercegovine koje možemo pokazati. Profesorica doktorica Monika Tomić, dekanica Farmaceutskog fakulteta Sveučilišta u Mostaru, koji je suorganizator, ali i domaćin konferencije, kazala je da je cilj razmijeniti iskustva i ideje najnovijih dostignuća iz oblasti biomedicinskog inženjeringa. Smatram da bi se moglo iz ovako jedne velike konferencije u kojoj sudjeluje veliki broj znanstvenika iz cijelog svijeta mogla možda izroditi neka ideja koja će nam pomoći za očuvanje ljudskog zdravlja, ne samo zdravlja nego i života općenito. Profesor dr. Tamer Bego, prodekan za međunarodnu saradnju Farmaceutskog fakulteta Univerziteta u Sarajevu, istaknuo je kako ova konferencija svake 2 godine postiže velike i ekstremne kvalitete u smislu angažiranih stručnjaka. Veoma veliki broj studenata je involviran upravo i u pisanju samih radova i to povećava i suradnju između samih nastavnika i studenata koji zajednički pisali različite naučno-istraživačke radove koji će biti upravo prezentirani, što je veliko zadovoljstvo od naših studenata. Prodekan Bego je dodao da konferencija također predstavlja i veliku šansu za studente. Veliki stručnjaci nisu, nažalost, ovdje, međutim, svakako će se uspostaviti kontakt koji će našim studentima omogućiti aplikaciju na različitim projektima i suradnju sa ovim stručnjacima iz različitih europskih zemalja, što ćemo otvoriti put za možda upis na različitim doktorskim studijama, master studijama i tako dalje, i na taj način povećavati upravo kvalitete ne samo naših studenata, nego i naših nastavnika, ali i suradnika svih fakulteta koji su organizatori, odnosno suorganizatori ovog događaja. Dodao je kako je konferencija jedna od najvećih, ako ne i najveća, u jugoistočnoj Evropi. Što se tiče konkretno ove oblasti, ali i u oblasti medicine i farmacije, i naravno sve ovo multidisciplinarno, definitivno pratimo korake sa Evropom. Upravo ova konferencija svjedok tome iz razloga što je jedna od najvećih konferencija, ako ne i najveća u jugoistočnoj Evropi, i kao što vidite stručnjaci koji su se odazvali kao pozvani predavači na ovoj konferenciji pokazuje ozbiljnost i veličinu samog ovog događaja. Predsjedavajući CMB BiH, profesor dr. Almir Badnjević, istaknuo je kako su teme konferencije posvećene primjeni današnjih tehnologija i vještačke inteligencije u svim zdravstvenim aspektima koji postoje. Najviše je to posvećeno pogotovo primjeni današnjih tehnologija i primjeni praktično vještačke inteligencije u svim zdravstvenim aspektima koji postoje. Konferencija o medicinskom i biološkom inženjeringu projekt je Društva za medicinski i biološki inženjering u Bosni i Hercegovini, a ove godine događaj je organizovan u saradnji sa Farmaceutskim fakultetom Sveučilišta u Mostaru, Farmaceutskim fakultetom Univerziteta u Sarajevu i Medicinskim fakultetom Univerziteta u Banjoj Luci.